Nataša. Dobar dan svima, sve vas srdačno pozdravljam u ovom našem prostoru i s ovim novim vizualima, a izuzetna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti naše goste, njezinu ekscelenciju gospođu Genku Vasilevu Georgijevu, veleposlanicu Republike Bugarske u Republici Hrvatskoj, i njegovu ekscelenciju gospodina Boru Vučinića, veleposlanika Crne Gore u Republici Hrvatskoj. Povod ovog našeg susreta je i to da ove godine otvaramo dvije nove linije. To je linija za Sofiju i linija za Podgoricu. Linija za Sofiju počet će s prometovanjem 1. svibnja i letjet ćemo ponedjeljkom, srijedom i petkom, a tijekom ljetnog reda letenja do kraja listopada, a linija za Podgoricu će početi 3. svibnja i letjet ćemo od utorkom, četvrtkom i nedjeljom. Znači, širimo našu mrežu destinacija na ukupno 40, koliko ćemo imati ove godine, u 26 država. To je ipak jedan respektabilan broj za ovako malu zemlju kao što je Hrvatska. Ono što je također bitno istaknuti je da ćemo tijekom ove godine prometovati sa ukupno 15 zrakoplova za razliku od prošlogodišnjih 14 i u našu flotu krajem travnja dolazi jedan zrakoplov Airbus A319 dodatni koji će biti sljedećih 8 godina u našoj floti sa 150 sjedala, a isto tako krajem travnja u flotu ulazi još jedan zrakoplov Q400 -8 koji, tako da ćemo ih ukupno 7 imati u floti. Taj zrakoplov će većinom služiti kao jedan rezervni kapacitet u slučaju poremećaja. Sve vas još jednom lijepo pozdravljam, želim da se ovdje lijepo družite i da svi zajedno razgovaramo i prepustio bi riječ našim gostima. Hvala lijepo. Zahvaljujem gospodinu Bajiću i za prigodnu riječ zamolila bi veleposlanicu Republike Bugarske. Hvala vam. Dobar dan svima. Doista najsrdačnije čestitamo Croatia Airlinesu novo jako bitnu odluku da otvori izravnu liniju sa Sofijom. Kao što znate, još od 90-ih smo ulagali dosta napora za ovakvu liniju, даже smo tražili i trećeg partnera da bi počeli taj projekt, i povezanost i mobilnost su ključne teme Evropske unije danas. Za nas to je ključna tema i naših bilateralnih odnosa i našeg tradicionalnog prijateljstva. Sad sa ovom linijom ćemo imati mogućnosti još više da povežemo naših naroda i našeg biznesa. Samo kao neke podatke, mi se nadamo da će ne samo turizam naravno dobiti od te linije, no što se tiče turizam u Bugarskoj daje 3,7 milijardi eura godišnje u naš brutni proizvod, nacionalni proizvod. U našim bilateralnim odnosima, evo podatke za prošlu godinu su da imamo oko 50.000 Bugara koji su došli u Hrvatsku kolima i autobusima najviše, i oko 30.000 Hrvata za Bugarsku, a sad će biti još lakše i još brže i još udobnije da se putuje između naših zemalja. Čestitam još jednu Croatia Airlines. Hvala vam lijepo na lijepim riječima i za riječ bi zamolila i veleposlanika Crne Gore. Hvala vam. Dozvolite sve da vas srdačno pozdravim, naravno posebno pozdravljam uvaženog predsjednika uprave gospodina Bajića i sve članove kolektiva Croatia Airlinesa ovdje u Zagrebu, Republici Hrvatskoj, i želim da izrazim posebno zadovoljstvo nakon lijepih riječi koje je kazao u uvodu i naravno nakon toga moje koleginice ambasadorke Bugarske u Republici Hrvatskoj, da se pridružim čestitkama za ovako važan događaj koji će značajno poboljšati odnose i naravno uticati posebno na kvalitet povezivanja dvije zemlje, dvije susjedne i dvije prijateljske zemlje, Republike Hrvatske i Crne Gore. Kao što znate, dijelimo iste europske vrijednosti. Zagreb za
Crnu Goru predstavlja prvu adresu u okviru Europske unije, a posebno je važno što se sve to događa u prvoj polovini 2020. godine kada Republika Hrvatska predsjedava Savjetom Europe, gdje postoji posebno pojačan interes dolazaka naših predstavnika, državnih organa i drugih institucija ovdje u Zagreb, tako da zaista je veoma dobro i veoma važno što danas se najavljuje, a već početkom 5. mjeseca otvara i direktna linija između Zagreba i Podgorice. Ono što je također veoma bitno reći, to je, kao što je već se moglo čuti, da Republika Hrvatska kao i Crna Gora su značajno naslonjene na turizam kao važnu privrednu granu. Za Crnu Goru to je noseća razvojna privredna grana, tako da će svakako to posebno biti od značaja za oblast turizma i ukupno ekonomskih odnosa dvije zemlje. To će biti važno i u kulturnom povezivanju dvije zemlje, posebno sa aspekta povezivanja naših nacionalnih zajednica, građana Crne Gore koji žive u Republici Hrvatskoj i naravno Hrvata koji danas žive u Crnoj Gori i koji imaju interesa da češće komuniciraju između dvije zemlje. Tako da zaista još jedanput zahvalnost Croatia Airlines za ovo što je uradila i naravno ja vjerujem da će ovoga puta linija biti rentabilna, a letovi će biti 3 puta sedmično kao što smo čuli i vjerujem da će avioni biti puni. Hvala.